Super. Ajde, obiškaj. ...prilika i jedini ključ ostanka mladih u Bjelovaru. Otvorit ćemo nove poslovne zone, veliko koreno, velika ciglena. Prvi smo izašli sa smanjenjem cijene vrtića na 350 kuna. Povećat ćemo naknadu za svako novorođeno dijete sa 1000 na 3000 kuna i obnovit ćemo sva dječja igrališta. Evo toliko ukratko. Našim kandidatima za gradonačelnika grada Bjelovara, gospodinu Zoranu Bičćanu, i našem kandidatu za župana Bjelovarsko-bilogorske županije, gospodinu Marku Marušiću, kao i svim drugim kandidatinjama i kandidatima HDZ-a u gradovima i općinama ove županije. Mi smo u protekle 4,5 godine radili na snažnoj politici podupiranja ravnomjernog regionalnog razvoja, te smo u tom pogledu učinili znatne napore i u funkcionalnoj i u fiskalnoj decentralizaciji. Županija koje su potrebne dodatne financijske injekcije osigurali reformom Zakona o financiranju lokalne i područne samouprave 115 milijuna kuna prihoda više nego što je to bilo prije 2017. I time su i županija i gradovi i općine postali snažni akteri za realiziranje svojih političkih prioriteta i projekata za koje su se zalagali na izborima. Ujedno ovdje je ugovoreno 235 milijuna eura europskih projekata, a u proteklih godinu i dva mjeseca našim mjerama za očuvanje radnih mjesta financirali smo plaće za 12,5 tisuća radnika sa 175 milijuna kuna. To govori o privrženosti vlade, a naravno o privrženosti Hrvatske demokratske zajednice da podupire razvoj Bjelovarsko-bilogorske županije, da podupire i gradove i općine. Uvjeren sam da će sa našim programom ovim lokalnim izborima pod motom Sad je bitno i gospodin Bišćan i gospodin Marković kao i svi ostali naši kandidati ovdje dobiti veliku potporu birača. Želim da ministri kada su imenovani kao i svi drugi dužnosnici imaju jedinu zadaću raditi na provedbu programa i ponašati se sukladno zakonu. Znači ne ovako lobirati onda na račun investitora. Drugo pitanje, da, molim te. Dakle, Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa pokreće postupak protiv trojice vaših ministara vezano za odlaske u famozni klub, budući da su kasnije sudjelovali u odluci o imenovanju ponovnom gospodina Dragana Kovačevića za šefa JANAF-a. Što kažete na te postupke? Nisam danas imao vremena pratiti tu sjednicu povjerenstva, to je tek pokretanje postupka prema tome. Je li netko od to troje ministara možda posebno lobirao za gospodina Kovačevića, budući da se tamo s njim družili? I još jedno pitanje za Okučane. Kaže predsjednik Milanović da zapovjednici idu s njim, znači načelnik glavnog stožera i zapovjednici da će biti s njim u Okučanima, jer ne želi da se politizira vojsku. Ja sam već na sve to, a ovo što je on govorio jučer je čisto politiziranje vojske, on govorio u Vinkovci. On može donijeti takvu odluku? Odgovorio sam sve. Sve jučer, danas. Ministar danas.